Čujem zvono. Prosvjetaće i ova noć. Zaljubljena mjesečina spustila srebrne trepavice na raspucane snove. Mladost ponovo drhti kao svilena haljina na jutarnjem uzdahu istočnjaka. I sve se kreće u nepokretnosti jedne noći što se poput trave izlila na zaboravljene bljeskove prošlosti. Sanjaju vidici, njišu čemprezi na tragovima tvojih stopa, šume, srebrni vali ispod svetog mira, plaću, žali. Ponoćni mir utonu u dubinu neizmjernosti, opojni mirisi nedosega, zvone tišinom mjesečevog traga. Skupljam kapljice rose sa probuđenih livada čekanosti. Noć duboka utonula u nerazvezane misli. Čuje se uzdah jutarnje buđenja, a ja s rukama ovijenim oko vilinske kraljice klejećim na pragu grijeha i vrline, ne znajući tko sam, nit zašto sam ono što nisam, a jesam. Znam da sam posljednji spomen upisan u kamenu prošlost sudbine i zadnja slika usred srebrnih voda opustjele mladosti. I sagibam umorno čelo među tvoje ruke da još jednom osjetim molitvu u modrim maglama strasnog drhtaja. I čujem zvono kao da plače i žali i svjetni glas utjehe u suzi neisplakanoj. Zgusnula se ova noć u meni, misli pucaju po šavovima prošlosti. Teče vrijeme, istim korakom vraća se na početak kraja i ponovo istim putem gazi. Bistre su vode pružile ruke duboko u korito života. Usko mešalo se more, žali drhte od gladi. Iznad obale izborana lica borova na porušenim ognjištima vremena opraštaju nevinost prvog grijeha. U krošnjama vjetar strepi nad oštrim stijenama,
Visoko izrazim iz pitomih livada pučine. Iznad mene noć rasplela oblake, spustila mrak na dno moga pogleda. Čujem kapi kiše zaostale na ruševinama sutrašnjeg dana. Kapa muk niz kosove kristalne noći maglom ovite. Podmukle misli ponoći mame bludnim šapatom, vatromet nedosanjanih snova opijaju s izvora svjetla i zvukova otrovnih boja, tamjana i sjena. Po mekoj stazi tvojih koraka prolaze lojanice, kandila ukočena gore. Cijela je noć izmorena. Plače uznemireno more ispod onog brijega iznad kojeg se sunce rađa i umire u istom trenu. Čuju se koraci iznad mene. Idem sam. Ugasle zvijezde, raširile mrtve ruke iznad ove noći duboke poput oceana, a crne ptice iznad stihova mojih šire sablasna krila i promuklog grakća. Osjećam udar vjetra, lišće šušti, koraci u duši teški, a tebe nigdje nema. Nisi zaboravila, uzdignuta sa travnicom ploviš, lebdiš u vjetru, na krilima jeke dolaziš. Ruke obrasle u cvjetove nude latice meni na dodir. Divan je svijet utkan u toj osmijeh. Odjek moje njemosti remeti muk glasne šutnje. Na izvoru tvoj miris zastaje u kosi, zlatnim nitima trenutka povezan u snop šutnje. Gorčini ni traga. U peharu pelina trhavi prsti na koljenima kore. Na hladnom ležaju sudbina čeka. Zar samo zid noći zaboravila nisi? Nostalgija
mladosti ponovo je prostrorio kroz pokidane niti vremena, nabujalog od nostalgije. Nisam mogao zaustaviti uzdah, gledajući porat, drugi dom moje mladosti. Pred očima je opet bila skupljena mreža, a na njoj oni. Gitara je ponovo dozivala moju ljubav, još nespremno za ljubav. Sjedio sam na parapetu i prebirao po žicama, dođi mi, ljubavi moja. Maestral je kidao harmoniju glasa i zvuka, valovi se uspinjali uz kolone, pogled se gubio za zapadnog horizonta, kao da je znao da je tamo, baš tamo, cvijet moje čežnje, Pupoljak još neupran. I nastavio sam putovati sa tobom. Rukom sam ti milovao lice, prste provlačio kroz pukotine ljepote, grlio te kao pijanac punu čašu i molio neumoljivo vrijeme da me vrati na strampoticu naših koraka, tamo gdje smo za sve stranci osim za sebe. Sjene su se isprušili ispod popodnevnog sunca, glave sagnule ka zapadu, kao da se umjesto mene mole za tvoje dolaženje. I hladni mramor je danas gorio pod vrlim suzama moje istrošenosti. Srce mi je jecalo u ritmu dotrali sati, a ja sam hvatao tvoju sjenu, nudeći sav život za samo jedan dodir. Ali bilo je kasno za ono što se nije dogodilo. Teška tuga je presjekla moje sanjarenje. Otišla si, a da ti nisam dao ništa od onog što sam cijeli život čuvao samo za tebe. Noć je bila duboka, kišna, iz moje lice kapale nostalgija. Čuo sam zvuk gitare u daljini, glasno kliktanje galepova, a moje drhtave ruke utapale se u suzama Albinonijeva Adača. Oplakujem. Prolaze prazni sati, besna noć, zora otvara oči, jutro spava. Uzalud me usnu tvoja ruka dira, kad je usna hladna, sjena, ne plista. Čarobna si žena, oči su ti vatra i beskrajna svjetlost koja pamet muti. Opijen sam tobom, uzimam i gubim, u ponor propadam, a ništa ne slutim. U žilama teče omamljeno piće, krv je otrovana, gorka je i slana, u srcu je trnje, bol, sumnja i rana. Oko mene samoća, tišina i tama. Mirno sada spavam, moje nebo čekam, tihu noć dozivam, gluha me ne čuje, slika tvoja svijetli na dnu hladne duše, oči prazne, suhe, mrtav, oplakujem. Pasalo je vrijeme
Rime. Tilo ušlo u se, a duša nestala. Kad sve će mi mož dat, više nima nigdi stat. Prošli smo mi križe, gdje se puti rižu, uspjeli proć mrižu, čaj vrime tiklo. Reci, kako vidit da mi reste duša, hoće li bit grija, ako tilo grije ne kuša? Znam, rečeš, život osta šoto, dušu ne moš ukrest, veži grope na godine, čaj ne moš vazest. Pasalo je vrijeme s naše kampanjela, druga ura zvoni, di se čula moja. Gledan bilu stinu, nije kaj prije, sivi kamen užnju sija i vazeja četija. Čutin vlagu u montilu, kapje bol niz blide obraz, drugi sad je bacit simu i priveza uz moj porat. Pod tišinom noći mjesec se raskrilio u zenitu ponoći. Kapi naše jeke na osnama šute. Kamenjar utopljen u šum sjeverca pod stjenom maslinika. Sniva, pučina ispod njedra mjesečine razapela sliku neba. Čujem lagani korak tvojih riječi nad tvrdim ožiljcima prošlosti. More utihnulo razderane škrape vremena. Tihi jecaj jutarnji sati sa zvonika, bez suza svijetli. Zvijezde u buketu bijelog ljiljana oko tvog čela ovijene. Kristalni miris jeseni ukapanu puni kali svjetog vina opija prvo buđenje šutljivih sati. U meni odjekuje zov tvoje mladosti. Iznad urušenog tijela sjedna kaleba u letu zauvijek zastala. Noć spuštena na raširene ruke mraka kruži kroz sanjeva njetra porika. Ponekad mislim da iz hladnog srca krv vrela poput mraza lije, a tvojim
tijelom struje kapi tople i lice blijedo crvenilom boje. Ponekad čujem žubor lažnih snova, što slatkim sokom opijaju nade. U njima tražim toj žedne usne, što šapću riječi slatke i okrutne. Kad i kad vidim pogled prepun sjaja u dubini što utapa sreću, iz tame što raste miriši cvjeta ko tamjan ovija oko mrtvog tijela. U tiho veče čujem šapat tame što teško diše iznad crne rane, srebrne kose svijeće što vijore noći, dok suze tvoje boje prazne oči. Samo ljubav zna. Muže su me ponovo zvijezdi ispod neba glasnije dozivale ovoj bezdanoj, hladnoj noći. Misli očajne kad su se poput mlaza užarene žudnje muklim šapatom spuštale na zaboravljeni dodir posljednje riječi ponoćne tišine. Sjedim u samoću ove mračne noći s vedrim šapatom neke tajne nade. Ukročeni sati nepovrata gledaju mene premorenim pogledom obasjanih uličnih svjetiljki. 2 sati za ponoći već odavno prošla prag svanuća ispunjenih snova. Znam da me i ove noći čekaš raširenih ruku na rubu umorne vječnosti. Gledam po mekoj stazi jučerašnjeg dana, ostali tvoji tragovi polupanih sati. Toplim dahom vječne tame udiše miris nizrecive tišine i uranjam u trenutak zaborava što mirnog lica silazi po rasutim sjenama tamjana i teškim koracima tuge. U očima nosiš nedokučivo tkanje magičnih snova, nosiš glazbu beskrajne čežnje mojih grijeha, a pjesnik i noćas sklada pjesmu
usnjene mjesečine, u šapatu vjetra bezglasnog. Meki zagrljaj pod osmijehom zvijezda raširio ruke. Usjenim ove noći val usnule tišine raznosi pjesmu srebrom protkanu. Noć polako pada na pramen slačane zore. S osmijehom na usnama nečinosti prosula mladost svoju i sanjala pod sjenkom tople krvi i suza sve boje koje samo ljubav zna, skrivajući lijepo lice pod vječnim nebom. Osami samotnih misli, trenutak netaknutog rastanka jedne noći u prolazu. Ponesi sa sobom zanos nevidljivih zvijezda i ne govori